Poštovane kolegice i kolege, sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem na mogućnosti da vam se obratim i da se svi zajedno podsjetimo velikog događaja od prošloga tjedna, a to je potpisivanje članstva, pridruženog članstva Republike Hrvatske u najvećem laboratoriju na svijetu CERN. Zahvaljujem svima vama sa sveučilišta u Splitu koji već sada sudjelujete u projektima na CERN-u, koji ste temeljem toga objavili izuzetno puno radova, prepoznaje i sveučilište u Splitu u tom smislu svoje znanstvenike i zato danas zahvaljujem i rektoru koji će vama dati nagrade i priznanja i sigurna sam da ćete i dalje nastaviti raditi kako bi Hrvatska u punoj mjeri iskoristila sve prilike koje imamo kao pridružena članica CERN-a. To je prije svega znanstvena suradnja, ali i popularizacija znanosti, edukacija i ono što posebno ističemo u posljednje vrijeme, a to je inovacija i sudjelovanje high-tech industrije u programima CERN-a.